nema tam kod kone, ni kahve, ni baklave. Valahi, nema penzije, nema duhana. Dobri ljudi gledaju samo dobru televiziju. Moja ti, ni halva ti nije ravna. Dobra televizija. Hvala Bogu, brezije nema rahatluka, a ja Bogu. Postanite pretplatnik Dobre televizije. Najbolja kablovska televizija na svijetu. Posjetite www.dobratv.com. Platforma Dobra televizija. Najbolja kablovska televizija na svijetu.